Petrun divina Debela i crna i sva teška zidina Turskog grada u Sjenici sjekla je nebo. S druge njene strane, tamo nad poljem, treperila je krilima zvijezda Danica. Petron je ležao pokraj samog zida i okom, zelenim, mirnim, otvorenim, široko gledao Danicu, kao da joj zbori zbogom zvijezdo ostao je dugo tako ne mičući se ničim ne dišući obraštajući se sa zvijezdom nikad mu se ona nije učinila tako sama i tako blizu da je glasno zovne dozvao bi je šušno je lako gunjem i pomakao se nije više gledao danicu iz repuh trave podigao je torbu na kojoj je svu noć s licem među rukama razmišljao o ženi i sinu i pogledao oko sebe. Duž cijelog zida desno i lijevo umorno su disali njegovi stričevi, budni svi, tihi, svaki zagledan u svoju stranu. Tu u sumraku ispod kamena oni mu se učiniše strašno tvrdi i sasvim prirasli za debelu zemlju od koje ih ništa odvojiti ne može. Prvi se oglasi njegov stric Radun. Stao je da se krsti šuškavim šapatom i glas mu u zanosu postajao sve življi i jači, tako da posljednja riječ Amin dođe kao da veli dobro vam jutro. Hoće li nas jutro osvješati Turčin, za on na molitvu glasom širokim i nekako krhtim, tako da se Petrunu učini kao da se u zraku prelomi grana i pade polako po svima njima. Ne, veli mu Petrunu nego će nas turiti za kadije. Ano, zašto su oni direci? Starac je za njim prošaptao za sebe u njedrima gorko. Direci, direci, turski, direci. Sav se umotao u vunen gunj i na nogama stega opanke kao da se sprema za dalek put. Tišina sada postade još teža. Čulo se samo frškanje oputa, kad je starac povuče kroz suh opanak. Svi su slušali tu oputu, crni mirni glava, naslonjenih na kostretne torbe, na kamen, na busen. Obuj se tvrdo, tvrdo se obuj, prošapta glas sanjiv, a starac prihvati. Obuh se vala za inat turčinu, i obrijao bih se kad bih mogao da mu obrijan stanem po direk. Eto mu. Glas mu pokri strašan tutanj nalune u kojim je tamo sokakom s druge strane zidine neko trčao i sve snage kao da hoće nešto da uhvati ili od nečega da pobjegne, ne žaleći ni glave ni nogu. I malo pa te iste nalune šlapkajući po golim petama kao peraljke po mokru rublju, zatrupkaše gore uz minare i na vrhu njegovom oslikan na nebu ukaza se golem, a crn hođa i izviknu molitvu. Stric Petrunov Radun, onaj što se jutro stalno krstio, stiže da izreče još dvije riječi. Iže jesi na zemlji i prekide svoju molitvu da mu se ne miješa sa hođinom. Šutili su i slušali hođu i pri tome svima se činilo da on ozgo ne kliče molitvu, nego da zove pospanu kasabu, ustani, dođi u grad, danas će paša vješati kmetove. Kmete iz divna, trinaest glava, dođite Turci, prevede Petrun. Među travama tu pred sobom on je sad gledao onu istu sliku koju je vidio pred Turskim sudom. Ogromna gomila raonika bila je nalegla do preko praga i osipala se u sudnicu. Da Kadija nije sklonio noge, raonik bi mu ih tako presjekao da ne bi stigao ni da upita kako to bi i zašto bi. Cijeo dan je to gvožđe odbačeno jako i sa gnjevom treštalo u maloj tijesnoj kasabi i svojim ljutim i oštrim treskom govorilo Turcima Orite sami, eto vam, kmetovi neće. Od te slike polako, a jako Petrunovi prsti zgrčiše se u čvor i ruka sva napeta priteže kamen kao gužva i ostade na njemu crna kruta. Ona je prva bacila raonik. Oko usta Petrunovih toga dana u Kasabi stegao se jedan snažan mišić i on je mogao da izusti samo jednu jedinu riječ. Ne damo osminu, nek čuje car, nek čuje paša. To se pretvorilo u divalj halak kojim su planula sva kmetovska sela, a divine se i na pušku digle. Nećemo osminu, nek ostane desetak. Pašina glasnika, koji je u selu unio proglas da će se mjesto desetine od sada caru davati osmina, divinjani su svezali konopcem i tako s rukama pripetim na leđima poslali ga paši da vidi i shvati na šta je naišla careva naredba. I poručili mu, selam šeć mu od nas, što je imao to je i uzeo, nek ne traži više a zatim je nastao turski halak. Hudžum na divine U borbi koja je bila kratka, a oštra, poginulo je sedam divinjana i trojica turskih suvarija. Sve što je tada uhvaćeno i što je snage imalo toliko da raonik može ponijeti, dovedeno je u sjenicu da na konopac bude dignuto. Jutro se čekao upravo taj čas u izgrijev sunca koje prvo pade na onaj zid uz koji su sjedjeli divinjani i obasja ih mrke i mirne dva askera, blijeda oba i raskopčana gazeći lijeno i tromavo, uzeše da kopaju jame za direke, ne pogledavši ni jednom osuđene. Kopali su sporo, izgledali upravo tako kao da im se ne radi to što rade, Stajali su kraj jame i zborili na Turskom brzo, zaglušno, kao da su i došli da se ispričaju. Petrunih je gledao, gačkajući kamičkom tu predase u suhu i tanku stabliku divizme i smišljao čime da ih zađene. Pitao ih je za pašu kako im je i neka mu od njega ponesu pozdrav od džaura koji se krsti i krmka jede. Da će i njemu doći crni petak, neka se ne nada čemu se nada, zalud mu je, poručuje mu to Petrun divina. Vojnici šute, gledaju ga. Shvaćaju samo dvije riječi, onu paša i onu hanuma i misle da ih on psuje oboje jer se više nikoga ne boji jer nema nikakve kazne veće od te koja ga čeka petru im se smijao nanišanio je prstom u zemlju da im time kaže da kopaju dublje a oni dizali prste u visinu i time mu zborili da će on prvi visiti gore o konopsu a poslije će ga baciti nizgrad da satrune dolje u bari i vaš paša i on će visiti, govori im prstima Petrun, a zatim diže obje ruke i veli im, visit će i oni obojica, pa će doći vrane i nad njima gakati, ga, ga. Oni mu brzo okreću leđe i počinju hitro da kopaju, sad bez priče i bez razgovora. Petrun ih ostavi, okrenu se na stranu i leže po zemlji, lice položi na kostrutnu torbu, miriše je. Torba je mirisala na mokro žito, na dah, konjski, na slamu, i on se zanese mislima o kući, o ženi, o djeci i konju. Lice mu je postalo blijedo. Ono što mu se usjeklo u svijest jesu dva njegova najmilija bića, konj i sin Danilo, i on ih stalno gleda tu kroz prste, položene po kostrutnoj torbi i dolazi mu da izludi danila je dizao uvis spuštao ga na svoja prsa sve jače i brže a najzad ga stisnuo u srce i gledao pravo u oči toplo i milo sa suzom koja izvire i kanu mu na prsten od bakra ta slika ga zamori protra oči i ispravi se učinilo mu se da čuje danila i on se utaji osluhnu bolje nije čuo ništa otkako je pao u zatvor njegova je žena svakoga dana dolazila pod grad s brašnjenicima i malim Danilom u naručju i tu u kraj zida štipala dijete da se zaplače kako bi se javila svome mužu i tek se u noć vraćala kući ne saznavši ništa o njemu. Petrun je zatim prelazio na konja, gledao je na njemu prazno sedlo i u to sedlo u mislima usađivao maloga Danila i sitno u sebi govorio ne daj ga turčino, ne daj. Dolazilo mu je pri tome da vrisne. Svu je torbu zgužvao prstima i njom izgrebao svoje lice. Zažmurio je. To što mu je ostalo u ušima bio je tutanj konskih kopita, pred njim ledina, trepere jasike na livadi. Koliko je puta gledao te slike, okrenuo se naglo i sjeo, i opet uzeo kamičke u ruke da tamo pred sobom gađa stabljiku. Askeri su jednako kopali jame i jedan direk bijel sav već je dubio tu na ledini iz njega ljuto mirisala smola. Pritvrdi turčine veli im Petrun, a oni mu prstima odvraćaju da je taj direk za njega pogodan i da će on prvi visiti gore tvoj car, tvoj car, odgovara Petrun i preko njih gleda oficira. Čovjek tanak prav utegnut crnim kajšima žut od neke bolesti u sebi, upravio korak ka njima pa stade izdalje i upita imaju li kakvu želju pred smrt. Da vide oce ili brate ili možda da im pop dođe, neka kažu. Oni šute. Svaki gleda pred sobom u travu. Ne traže ništa a na jednom glave se trgoše i okrenuše ka Petrunu. Niko ne može da ga shvati, pa ga samo gledaju tupo i čude se mahni toj pameti. Petrun je tražio ono najluđe, što je sada sasvim nemoguće. Da mu paša dozvoli da potrči konja, a pošto ga istrči, vratit će se, do dotle, neće pobjeći. Zaloga nemam da paši ostavim, ovo su ovdje moji stričevi, a oni nemaju po dvije glave, do po jednu, a tu su dužni. Ostavljam mu riječ, čim konja istrčim, vratit ću se. To je, Turčine, moja želja, kad me za nju pitaš. Ponesi je paši. Suvarija nakrivi šiju, povise malo na lijevu nogu i ostade takav sav iskrivljen gledajući Petruna pravo u oči. Shvatio ga je na svoj način, da hoće tako da uhvati polje, a poslije da vikne, tjerajte me i pobjegne. Odbio je glavom i ramenima i tražio da kaže drugu želju. Nemam druge turčine, veli kratko Petrun, ne tražim mnogo. Suvarija ih još jednom sve pogleda kao da veli, pitao sam vas i niste tražili, pa se okrenu i pođe ledinom. Zanim osta šutnja, kroz koju Tupo i muklo kao u grobu odjekuje trnokop u jami i zemlja žuta i trošna sipi slopate po zelenoj travi. Petrun prebroja. Još sedam jama. Imamo dosta da živimo, a stric radun dovrši. I svijatoga duha, amin. Pa nastavi veli Petrunu da nije pametan i da nije trebalo da glup ispada tu pred Turčinom i umrlim časom, jer nije ga Turci doveli da im poljima konje istrčava, nego da ga navješala dignu i svete se vaskoliku krstu, a on se sramoti i sve njih sramoti budala i opet nastavlja da se moli Bogu zagledan daleko u vrh planine. Petrun mu se okrenu, gleda ga u oči, one vlaže suzom. Za inat sam tražio, za inat turčinu, neka crkne. Starac ga je uzeo za ruku, stezao je zgrčenim prstima i sav se privio uz Petruna kao da traži utočište. Zborio je tiho za sebe nešto što Petrun nije shvatao. Pominjao je imena unučadi, snaha, odiva i mrtvih djedova, tako da Petruna spopade strah u kojem lako i smjerno diže ruku Stričevu i poljubije. Stric se zaplaka. Petrun osta miran. Eli hladno. Šta čekaju ti Turci? Dan je prolazio sporo. Na direkt pred njima pala je ptica, siva, sitna. oni je gledali. Otuca, sokaka, s druge strane zida. Čule su se konske kopite, nanolune, kola. Od nekud je dolazio miris dima, mirisala je čađa. Jedna vrata su cijuknula plačno, a zatim lupnula uz dovratak jako, ljuto, kao da je neko tamo u mahali time završio svoju svađu. Petrun je slušao ove glasove, predao im se, slušao je zvonce na ovcama, sitan zvon bakra koji se čuo tamo iza zida, kuda je neko javio ovce pomače se od muke od toga zvona, ali uši nape još jače da ga osjeti i upije. Glas zvona kao da se pretopi. Zvono iščeznu, a ostade glas dječji. Dječji plač tamo iza zida uz kamen i on poznade da plač Danilov. Na tom mjestu je plakao svakoga dana kad ga majka njegova stane da štipa, da se tako javi Petronu, ovdje smo. Kraj tebe, čuješ li nas? Sav se previo od toga glasa, grčio se u klupko, slijepe oči stegao šakama, šutio zagledanu ljutu, trnovitu travu. Ostao je dugo tako, nijem, blijed, lud. Turci, izreče u sebi, a riječ ga ta cijelog propara i za sobom ostavi ljut trag kao i za trave žeđice, ležeći tako na uznačke oni ne primijeti kako su varije na jednom kao prutom razjaren mravinjak uzavreše po gradu i kako su zbog nešta veseli trče neku, bacaju kape i hvataju ih. Neki raskopčani bosonogi i takvi predani veselju i poklicima ubijaju nogama zemlju, mašu rukama, halaču grlom i ništa im to nije dovoljno da iskažu veselje što ih je spopalo. I malo pa se i grozd pušaka prolomi, tamo sa druge strane kršle, gdje je u i staru čardaku živio paša sa svojom poslugom. Kogod je otud jutro izlazio, potrčao bi oko kršle, ne znajući šta prije da čini ili da pjeva ili da kliče. Divinjani su gledali to čudo i nikako ne mogu da odgonetnu šta je to danas popalo Turke. Zelena zastava sa sultanovom rukom i sabljom koja izvire kroz prozor od kršle navede ih najzad na misao da se radi o turskoj pobjedi koju su negdje zadobili. A kad zastavu skinuše sa kršle, kao da joj tu danas nije mjesto i objesiše je o pašin čardak, oni stadoše o drugom da misle. Da je ta radost samo pašina, i da se ne radi o državnoj stvari, nego o čisto porodičnoj koja se desila na čardaku. Miris halve koji je vjetar otud donosio kao da potvrdi tu njihovu misao. Bajram nije turčinu, veli stric Radun. Nije Bajram, potvrdi neko. Bijes neki jeste, dodade Radun, no koji? I ne čekajući da čuje odgovor, pade u molitvu. Šapće je i u krilo i u travu, usana vrijedih očiju zatvorenih crn, tvrd crn izgubljen. Po divinjanima pade sjenka. To je k njima išao suvarija onaj što ih je pitao za želje. On nestade nego samo Petrunu mahnu rukom, veli mu time da ustane i pođe sa njim, nadodajući škrtim glasom da je dobio što je tražio. Petrun se zbunio, ne zna šta da radi, Ustao je na noge i stajao, gledao Raduna i ostale kao da ih pita je li to istina. Oni šute. Ne vjeruje niko. O drugome se nečemu radi, o igri, kakvo ili o bruci koju će izvesti sa Petrunom kako bi im veselje ispalo veće. Umri muški sin ko došapnu mu stric Radun i nastavi tu gdje je stao, da svijati sija imja tvoje, moleći se sada za sinovca petru njih još jednom sve pogleda kao da se sa njima oprašta jer se više možda neće vidjeti prođe šutke korakom kratkim neodlučnim ne znajući upravo kuda ide suvarija ne pođe kav kršli nego okrenu ulijevo pokraj žutih bakrenih kazana koji su stajali pokraj česme zatim zaobiđe konjušnicu i kratkim putanjkom, izvan vojnog kruga izvede Petruna na kapiju i tu stade, okrenu mu se i veli. Reci Jaša. Jaša veli Petron. On razumije da to znači živio, samo ne zna kome to veli. Sto godina, dodade oficir. Sto godina, ponovi Petrun, gleda zbunjeno, misli svoje misli, da li će mu zbilja ispuniti želju. A ko živio, pita Suvarija, gleda ga u perčini i misli, ovaj vlah će pobjeći, vidi mu se po krmskoj čudi. Ja ne znam kome velim, velim za tobom, izusti Petrun i zašutje Pašin sin živio vlaše, reci opet Jaša. Petrunu postade sve jasno. To im se paši rodio sin, i stoga su mu želju ispunili pa veli. Nek živi dijete, neka živi. Ne može od čuda da se snađe ono što je rekao za inat više da najedi, nego da zamoli sad će eto postati istinom, vidjet će Danila i svoju ženu i možda će malo sjesti u sedlo radi želje. Sve mu se učini kao u snu u koji ne može da vjeruje. Izbilja, kad mu suvarija izbroja do kraja, da njegova kazna nije oproštena i da mu je vrijeme do ičindije. Kada treba da se natrag vrati, on jedva učini prve korake koje upravi pokraj zida, tamo gdje je čuo plač Danilov. U glavi mu riječi ičindija. Zna on da je to turska molitva, ona koja pada pred zalazak sunce i diže glavu, gleda u sunce, ono još nisko, a njemu se čini da trči ka gori i da će sad zaći. Išao je sve brže, mahao rukama, trljao oči, stezao mišicu i... A sve to da vidi je li budan i dešava li se sve to najavi u kojoj on, Petrun, ne čeka više pod vješalima nego gazi slobodno sokakom, bez konopaca na rukama, bez željezne klade na nogama, bez suvarija. Da izludi od nešta što nikako ne može da shvati. Osjeća, uz lice mu stalno udara krv, penje mu se brzo uz damare. Muti mu oči i on u toj vatri od krvi i sunca čuje samo jednu jedinu stvar. Kako neko tamo udara u lastru i lastra zveči jednako oštro, plesjeca ka sabu s kraja na kraj i njega samo kao da trijezni izbori mu jeste, istina je, slobodan si, dojčindije požuri. Obrisa znoj s čela Obazre se. Neko je za njim pretrčao sokak. On još više ubrza korak, ispravi se, namjesti kapu, učini se takvim, prav, zdrav, seljak, gazi svojim putem. Za zidom on prvo ugleda konjski rep, zatim konja i na njemu bisage i pred njim, skupljenu na zelen busen, svoju ženu s Danilom u krilu mreža od sunca zasjeni mu oči i njemu se učini da nijesu to oni i da nijesu dolje na zemlji nego nekako visoko u zraku i da su to samo nekakve slike, a ne stvarna i živa stvorenja. Gledao ih je ispod oka, ne okrećući im ni glavu ni prsa, kao da se njega nimalo ne tiče ta nekakva žena sa svojim djetetom. Ona se trgla. Oči su joj postale bijele, iz ruku joj ispade Danilo, nije umjela ništa da misli, ništa da kaže, pa ostade tako praznih ruku, bijelih očiju, ukočena i tvrda kao od drveta. Čula je njegovu samo jednu riječ izrečenu tiho šapatom uzgred. Šajka kabara! I brzo shvatila o čemu se radi, da on bježi i da tamo treba da se nađu. Nema ovdje mjesta za razgovore, treba da prione i da krene izbog nešta, tome času ona brzo nađe svoj posao. Stade da bije po nozi Danila sve jače, kao da to baš sada treba da dijete bude izbijeno i da plače i ona da je njime zabavljena sva i zbog nešta čemerna. Kasaba je ostala daleko. Oko Petruna bila su polja, trava na njima tek pokošena, jakim mirisom mirišu plastovi, diše na suncu, na zemlja, skakoli skakavci, preleti nisko ptica. Stajao je pod granjem, jasena u rukama držao Danila, dizao ga, spuštao, pritezao uz prsa i veli Danilu onu istu riječ koju je rekao za pašina sina. Jaša živio i odmah zatim pogledao u sunci i pomislio u sebi bolno, kad bi stalo tu gdje je i stalno stajalo, ne zašlo nikad. Pritiskao ga sladak teret, u ruci mu danilo, o kuku žena stegla ga, gleda ga ozdo u znojavo lice, u glavu, u prsa, vješa mu se o rame, o vrat, savija mu glavu. To sam, ženo, dužan turčinu, moje samo do Indije, do turske molitve. I opet je digao glavu, po licu mu palo sunce, jako, Ukazale se na njemu bore, po čelu hladne kapljice znoja. Zelene oči postale su modre, zamućene, žila oko usta, napela se u luk, drhti, noge pod njim došle kratke, tvrde, čini mu se ulegle u zemlju. I to što je u njemu živo i što mira kako nema jeste, srce i oči samo gledaju i osjećaju, i on je od toga toliko umoran da mu se čini, sad će pasti. Ispriča ženi šta je tražio i kako se sada tu obreo. Da najedim, zato sam tražio, a Turčin mi zbog sebe dao, za zdravlje sina. Ostale je riječi reka u sebi, dižući Danila do iznad glave. I ti si sin, ti nemaš oca, Pričindi je samo, dotle, gledaj sunce. Kad bude ondje, više one grane, ondje kad bude, i veli glasno, porasti, Danilo, bi se sa Turcima, bi. Žena je plakala dolje u travi, grlila mu noge, ljubila ih. Bila je mlada, Danilo je bio prvo njeno dijete. Skočila je na noge, stala u stranu, sva se iskosila i zovnula tvrdo Petruna. Čuj ti mene! On je gledao. Nikad je takvu nije vidio. Došla kao muško. Lice joj dobilo čudnu snagu. Stas postao prav, čvrst. Nećeš ići Turčinu, Petrune, ne dam ti ja. Ne da Danilo, nećeš ići. On joj se samo nasmiješio kao kad se starac smiješi djetetu i time joj veli Ne shvaćaš ti ništa, još si zelena, ne može se ženi sve dokazati I dodaje glasno Da se turčin meni naruga, e ženo, zakleću te, veli ona kratko, i stojeći tako tvrdo raskopča jelek na prstima, ostavi prsa samo u košulji, prihvati ih rukama i diže gore puna jedra malo znojava po krajevima i veli. Kunem te hranom Danilovom, ne ostavljaj dijete siroče, ne čini mene udovicom, kunem te, evo ovim, dijete ne zbori, ne umije, plači Danilo, plači. Prava i sva kruta, Žena se prostrije po ledini, muška snaga u njoj prelomi se krhto, za čas kao stabljika. Plakala je. Tresla se na njoj pređana košulja, grčila ramena. Turci, Turci, groznim glasom izreče Petrun, pogleda u sunce, pa u zemlju, pa u dijete. Ono se smijalo. Male crvene usne se širile, Oči hodale po livadi, ruke se trzale, sitne, padale po modrom siperčiću na kojem je bila izvezena ptica. Leti, pred njom grana. Uzmi ga, ženo, velio je on. Ona se nije micala s mjesta. Prođe vrijeme, uzmi ga, raduna su dosad objesi ili uzmi dijete. Prišao je konju, skinuo bisage, pritegao sedlo. Još ovaj put... Veli u sebi, pa stavi nogu u zengiju, uhvati za unkaš i sjede u sedlo. Neahan odavno, kon se ujači, frknu kroz nos, okrenu se u okrug, uši načulji, osjeti težinu kojanika. Bratac, veli mu Petrun, pogledi ga po vratu, upravi dizgine, okrenu ga pravo ka selu i viknu. Ha! Da se oprostimo, dužni smo glavu. Čeka Turčin, njegov je. Konj potrča. Petron se nisko povi po sedlu, jak vjetar mu pokupi znoj s čela, ubi u prsa kao pijesak. Trčao je kao pomamljen, ostavljao za sobom plastove, izrivao nogom krtičnjake, prelazio putanjke, povijen malo na lijevu stranu, da tako iskosa brže zagrabi zemlju nogama. Petrunu se čini da neku dode, da odletje i da više nije na zemlji, niti će ikada vidjeti Turčina i šta je Turčin u ovome mahu, u tutnju u kojem svaki mišić trepti, oko se bistri, snaga iznenadna poduzima. Nabija čovjeka kao puškarku, i on bi takav na konju naletio na vodu na vatru na vojsku došlo mu je da klikne i on za malo što to ne učini presječe ga sjećanje na raduna na ostale stričeve i on se povrati možda su ih dosad objesili šutio je predao se polju i brzini gleda livade gore šumarke među njima selo i tamo daleko visoku planinu bijelo od kamena protkanu pogdje gdje zelenim čivčarijem zalivenu suncem. Sve to kao da se pokrenulo, pa ide zajedno sa njim, zeleno, svjetlo, modro, puno sunce i hlade i puno plastova i stogova, tako da ne može oči da otkrpi i on, sada prvi put u svome životu veli svemu tome bijeli svijete s Bogom, A u sebi dodao, Zbogom, Danilo. Ovo ne moga da izreče glasno. Zaboljelo bi ga i suviše. Ruka mu je naglo trgnula uzde, ali od toga konj nije stao. On je samo još jače skočio i upravio prema rijeci koja je mirna i svijetla, sjekla livadu s jednog kraja na drugi. Da ne odem Turčinu, dođem u Misao zbog nečega ošinu konja i pokaja se što to učini velimu. Dorko, bratko. Široko je očima opasao polje. Nikad mu se ljepše nije učinilo, a zatim selo. Bilo je ono u pristranku, potpasano njivama i ledincima, zakrčeno stajama i plotovima, svoju kuću nije ugledao. Bila je ona pod brijegom, zaklonjena halugom i gajem u kojem se čula mjedenica sitno zvon koji tana krza i konja u hladu koji se ni zrak prosu kao radiš. U tome prispje kraj rijeke i uzdom konja okrenu niz nju gleda vodu, ona blješti velioj zbogom vodo i odmah u sebi nadodaje da ne idem i zbog toga hvata se za usta kao da su strašno nešto rekla i brani se od takvih riječi. Otići ću Turčinu, neka ne kaže eno vlaha, eno kmeta, no neka se za srce uhvati kad mu banem, evo me, neka zna, nema. Turčin, neka u snu sluša, evo me, i njegova hanuma, neka sluša, neka ih strah hvata za navijek. Dorko, brate, grabi još, još malo dok ima sunca. Izašao je na put što vodi u selo. Strašna slika presekla mu je svijest. Zaustavio je konja na mjestu. Tim putem su prije godinu doplahali njegovi svatovi, pjevali su njegovo ime i doveli su za njega nevjestu. Stisnuo je oči i gledao ih. Na čelu im stao stric Radun, Karao je svog sinovca da time kaže koliko ga voli. Ovom ženitbom savit će gnijezdo. će kuću, rodit će djecu. Danilo kliknu on iz misli i steže se za oči. Nije vidio više ništa do tursku kapiju i suvarije i čuo svoje kratke riječi Evo me, pukni od jada turčine. Išao je polako konj je pod njim bio sav znojav put ga je vodio pokraj groblja razasuta kraj trnja ispod puta u kojem se na sedam gromulja još žutjela zemlja smonice i strčala tri drvena krsta bijela od čamovine tu su ležali divinjani pobijeni u kmetovskoj buni petronski skide kapu prekrsti se i veli glasno idem idem Pogleda u sunce pa u svoju sjenku, ona duga, toliko duga da se sav uplaši i čindija. Tamo se riječ učini strašna, presječe ga. Još nije Turska i Čindija, gledao je široko, sve, zemlju, nebo, tamo planinu, i činilo mu se da ništa ne vidi. Skrenuo je s puta i ušao u njivu u kojoj je još nesloženo u krstine ležalo krupno ražovo snoplje, od sunca već sasvim učavilo obršteno od stoke. On stade u snop, pomirisa ga, osjeti miris ražovne slame i svenule trave gorušice. Gledao je u svoje ruke i veli im šutke, nema više ni kose ni gumna. Dođe mu da ne gledajući tako u svoje ruke, krupne, nabrekle od krvi, otekle od konopca. On kao da se tek sada sjeti da će te ruke biti mrtve, da će visiti niz tijelo opuštene, hladne, bez snage, bez pokreta i gledajući ih tako mrtve, ustuknu nazad sve do samog konja, privisu uz njega i zadrhta sava najviše tim svojim rukama ispruženim naprijed, crnim, mokrim od znoja na kojim se sjajkao tanak prsten od bakra. Turci, ci, ci ote se iz njega glas jedak, joštar i ulimu snagu u lice, koje trže gore i tako prema suncu dođe kao od bakra građeno, tvrdo, otesano, grubo, na kojem oči sad sasvim modre stoje pravo, gledaju slijepo, ne vide ništa, do tamu koja dođe od navale krvi. Stajao je. Zemlja pod njim kao da je pošla i nekud ide. I njemu se čini da će pasti sad tu po kraju konja. U oči mu se usjekoše brda, daleka, zelena, pa zatim livade i šumarak i najzad snoplje oko njega. Koje je na vjetru što dođe iz doline mirisalo nekako ljuto i oporo mirisom divljih ugrijanih trava. On sagnu glavu, gleda u zemlju, u suhu strnjiku i veli glasno. I Čindija, sad će, eto je. Nešto se u njemu spusti iz damare, poplavi ga od lica do nogu i on svud tijelom osjeti hladnoću, zadrhta. Diže ruku i uhvati konja, privi se uz njega, pripi kao da tu traži zaklonište i nađe ga, jer konj svojom mirnoćom i okom bijelo čakara s tim, koje široko gledalo u travke, kao da mu veli. Sad ti je najpreče da se smiriš i kad se stišaš da se zapitaš ili ćeš bježati ili ići Turcima. Ostao je, stojeći uz konja, sav rastresen snažnom drhtavicom. Gleda kako konj šupka travu, kao da od toga prečeg posla nema. Htio bi nešto da pomisli, ma šta da reče, da nešto učini, ali samo šuti. Tvrd, crn, sam, ne osjeća više i ne čuje ništa do samog sebe i svoj očaj. I to što bi mogao da učini jeste samo da klikne iz glasa, da uzvikne ma šta, ali strašno i jako i kao da nije iz živa grla nego tamo iz zemlje i on uistinu to i učini. Viknuo toliko da prepade konja i s poklikom, ne prekidajući ga, okrenu uzde prema selu, prema njivi, trči na konju, ruke digao oči, otvorio, raširio se sam na vjetru, ne zna kuće i šta će, pa samo leti, sluša svoj glas i kopite konjske. Okrenuo je ka potoku, preskočio vodu i dao se putanjkom uskim preko livade koji je vodio ka kućam u selu, polegli mu zbrijeg ispod šume kao da su gore izašle baš zato da vide luda čovjeka. On je sada i bio kao lud, sasvim kao pijan, ni za šta ne zna, do za jednu riječ i čindija. I nju kliče kao pomamljen, kao da zove na nešto strašno, na tu ičindiju čindiju, koja ima hiljadu značenja, znači turčin i znači vješala, i buna kmetovska, i stric radun, i kolebanje njegovo tu po bregovima, i sunce gore koje sve brže grabi ka onome mjestu na nebu, kada će svak reći i čindija kao žute bulke, tako su se oko plotova sada dok on dolje trči i kliče žutjele podveze na ženskim glavama. Žene su stajale i čudile se ko je i šta mu je, jer ni njega takvog raskriljenog, ni glas njegov tako izmijenjen, niko nije mogao da pozna. On ih nije vidio. Bio je zanesen nečim drugim turskom čalmom, velikom okruglom koja se stalno savijala pred njim tamo u zraku i on, dignutih ruku do iznad glave i na nju da je obori, da je skine s očiju, da ga više ne draži, ne mami i u tome on samo zažmuri i klikne iz žila iz zemlje. Turčin! Koni ga unese u lijesku i stade. Bratac veli mu Petrun i ostavi ga da odahne sa sedla naslonjen objema rukama na unkaš on je kroz granu gledao u polje tamo gdje je bio danilo više nije smio da ga traži ispravi se diže ruke i protra oči i mirno izusti i čindija okrenu se i polako ne žureći više nikud sagleda vidik oko sebe paskara konja i okrenu k polju da izađe na kolski put što iz sela vodi u kasabu Trudio se da se pribere. Turci, eto me, pomisli u sebi i ga misao pokrenu naprijed i on nastavi da zamišlja. Kako je stigao već doli u grad i kako ulazi u kapiju, prav glave dignute, oka bistra kao da paši dolazi u goste i kako će još s vrata kliknuti Dobar vam dan, Turci, evo Petruna. I oni će panuti po zemlji, povaljat će ih nešto kao snaga, kao vjetar što će sa njima ući u kapiju i stići će da kažu samo jednu riječ, kmet, domus. U tim mislima on svrati na česmu te se umi, očisti ruho, prive za obuću, požali što nije u novom ruhu koje mu je stajalo u sanduku i koje je nosio samo uz svadbe. Gazio je polako i šutio kao da je pošao na put dalek, pred kojim nema ništa da se zbori, ništa da se traži, do da se šuti i grabi naprijed. Ponekad mu se izmakne riječ i on je izreče sasvim glasno ozgo s konja. Dobar vam dan, Turci!